Dragi naši, dobrodošli u naš jedan lijepi video. Moja uvažena supruga će vam reći o čemu je danas riječ, pa zato pozorno svi koji gledate ovaj video poslušajte i naučite uz nju nešto novo. A sad vas prepuštam svojoj supruzi. Danas je 16. lipnja. I svjetkovina je Presvetog srca Isusova. Dakle, govorit ćemo o samoj svjetkovini. Srce Isusovo, često Presveto srce Isusovo, naziv je kršćanske pobožnosti. Dakle, da vas to ne buni, svjetkovina se razvila iz pobožnosti srcu Isusovo. Tako da, kršćanske pobožnosti prema Isusu i ujedno naziv blagdana. Presvetomu srcu Isusovu u crkvenoj i kalendarskoj godini posvećen je mjesec lipanj. Lipanjska pobožnost slavi se završetkom tijelovske osmine. Gle, ovo srce koje je toliko ljubilo ljude, riječi su koje je Isus Krist povjerio na mističan način svetoj Margareti Marije Alacoque 1673. a nastavljaju se na riječi starozavjetnog proroka Zaharije. Gledat će na onoga koga su proboli. Kojima evanđelist Ivan završava svoj izvještaj o Isusovoj smrti na križu. Presveto srce Isusovo je zalog i znamen našeg vječnog spasenja, jer je ono srce Boga kao takvo puno dobrote i ljubavi, i to za sve ljude. Te u njemu nalazimo tumačenje i otajstva utjelovljenja i otkupljenja. Stoga se crkva na tom srcu mora trajno napajati kao na izvoru spasenja. Prema papama Piju XI, Piju XII, Ivanu Pavlu II, srce Isusovo sinteza je cijeloga kršćanstva. U kršćanskoj umjetnosti i ikonografiji često se prikazuje u obliku plamenog srca, često probodena krvarećeg okružena trnovom krunom. Plamen predstavlja snagu Božje ljubavi koja preobražava, a čavli i trnje podsjećaju na Isusovu muku i smrt. Brojne su katedrale, njih 40, župne crkve i kapele posvećene Presvetom srcu Isusovu, ali i svetišta Svetog srca u Connecticutu i katoličko sveučilište Svetog srca u Milanu. U katoličkoj crkvi, osim blagdana Presvetog srca, iskazuje mu se niz pobožnosti, 9 prvih petaka, litanije, posvetne molitve i krunica. Biblijsko utemeljenje i značenje srca. Srce se u Bibliji spominje 850 puta, kao pojam gotovo redovito vezano s čovjeka. Pritom 25 puta govori o Božjem srcu, 11 puta u pjesničkom smislu, te pojedinom o srce neba i srce biljke. Manji dio tog biblijskog riječnika govori o srcu kao ljudskom organu, dok na većini mjesta u Bibliji ono označava čovjekovu nutrinu, središte čovjekova života. Srce je, prema Svetom pismu, središte svih duhovnih radnji u čovjeku. Sveti papa Ivan Pavao II. U enciklici Redemptoris Humanis navodi kako Krist, otkupitelj svijeta, na jedinstveni i neponovljiv način prodro u misterij čovjeka, ušao mu u srce. Misterij čovjeka doista se rasvjetljuje jedino u misteriju utjelovljene riječi. Srce je intima božanskog i ljudskog odnosa, sjedinjenja i ljubavi, more, svemir
i sve rasljedstvo govore o Bogu. No jedino Bog sam uspostavlja odnos s čovjekom objavljujući mu se u njegovu srcu. U jednom satu srce otkuca više od 4000 puta dnevno i do 100 tisuća. Srce iz lijeve klijetke u aortu po minuti izbaci 5 litara krvi, odnosno u 13 sekundi raznese po tijelu svu krv. U danu to iznosi oko 7000 litara, a u prosječnom životu, životnom vijeku od 70 godina oko 183 milijuna litara krvi. Starozavjetni tekstovi potvrđuju da su Židovi itekako bili svjesni važnosti srca, a posebice rebra i prsnog koša koji ga rebara i prsnog koša koji ga obavijaju. To se jasno očituje u knjizi Postanka, u stvaranju čovjeka. Eva nastaje iz Adamova rebra, njegovog najvažnijeg organa, to jest iz samog njegova srca, iz njegove vlastitosti. Stoga katoličanstvo, nadograđujući starozavjetnu predaju, riječju srce ne označava samo ljudski organ, već i različita duševna stanja, od radosti i ushita do straha i tjeskobe. Srce dakle označava čitava čovjeka. Ono je znak i potpun simbol čovjekove cjeline, duše i tijela. Čovjek je stvoren na Božju sliku. A kako je Bog ljubav, tako je i čovjek ljubav. Čovjek je tako slika Božja da se sam Sin Božji utjelovljenjem obukao u čovjeka. Srce je središte unutarnjih ja osobe, unutrašnjih čovjeka, s osjećajima poput srčanosti, radosti, naklonosti, brige, boli, namjere i htjenja. Božji je savez upisan u čovjekovu srcu i ono budi čežnju za Bogom. Bog čovjeka sudi i iskorištava u njegovu iskušava. Bog čovjeka sudi i iskušava u njegovu srcu. Baš zato što je ono središte njegove duhovnosti i transcendentnosti. Novi zavjet također govori o srcu radosti, ljubavi, čežnji, ali i tjeskobe, boli i požude. Već u srcu, a ne tek o dijelu, čini čovjek dobro i zlo. Božji se zakon može u vjeri prihvatiti ili u sumnji okorjelosti srca odbaciti. Ljubav dolazi iz čista srca od Boga ojačana. Tako i psalmist pjeva: čisto srce stvori mi Bože i duh postojan obnovi u meni. Bog može otvoriti ljudsko srce za svoju blagovijest i dovesti do spoznaje svoje slave. Božji duh ispunja srce, dajući mu mir. Crkvene smjernice. Direktorij o pučkoj pobožnosti i liturgiji o pobožnosti presvjetom u srcu Isusovom. A dobro, to sad malo ću pročitati. Pa. Na petak poslije druge nedjelje po duhovima crkva slavi svjetkovinu presvjetoga srca Isusova. Osim liturgijskog slavlja, mnoštvo drugih izražaja pobožnosti imaju za predmet Kristovo srce. Nema dvojbe da je pobožnost Spasiteljevu srcu bila i jest jedna od najraširenijih i najomiljenijih izražaja crkvene pobožnosti. Shvaćen u svijetu božanskoga pisma izraz srce Isusovo označuje samo Kristovo otajstvo, cjelokupnost njegova bića, njegove osobe, razmatrane u svojoj najintimnijoj i bitnoj jezgri. Božji Sin, nestvorena mudrost, beskrajna ljubav, počelost spasenja i posvećenja za čitavog čovječanstvo. Srce Isusovo je Krist, utjelovljena i spasiteljska riječ, koja je po sebi unutarnje
s besprijekornom božansko-ljudskom ljubavlju, u duhu protegnuta prema Ocu i prema ljudima, svoje braći i sestrama. Kao što su često podsjećali rimski pape, po Božnom srcu Isusovu ima čvrst temelj u Svetome pismu. Isus je jedno s Ocem, poziva svoje učenike na življenje u prisnome zajedništvu s njim, na usvajanje njegove osobe i njegove riječi kao pravila ponašanja, a ne samo ga objavljuje, a sebe samo ga objavljuje kao učitelja, krotka i ponizna srca. Može se na stanovit način reći da je po Božnom srcu Isusovu prijevod u bogoštovne okvire onoga pogleda koji će prema proročkoj i evanđelskoj riječi svi kršćanski naraštaji usmjeriti prema onome koji je proboden, to jest prema Kristovu boku probodenom ukopljem iz kojeg je potekla krv i voda. Simbol čudesnog tajstva cijele crkve. Ivanovski tekst koji pripovijeda o pokazivanju Kristovih ruku i njegova boka učenicima i poziv koji Isus upućuje svetom Tomi da pruži svoju ruku i da ju stavi u njegov bok. Također je imao znatan utjecaj u nastanku i razvoju crkvene pobožnosti prema presvetome srcu. Ti i drugi tekstovi koji predstavljaju Krista kao vazmenoga jaganjca, pobjedonosna, premda žrtvovana, bili su predmetom trajna razmatranja svetih otaca koji su otkrili njihova doktrina bogatstva i ponekad vjernike pozivali da prodru u otajstvo Krista kroz otvorena vrata njegova boka. Ovako piše sveti Augustin: ulaz je pristupačan, Krist je vrata i za tebe se otvorio kada je njegov bok otvorilo koplje. Sjeti se što je iz njega izašlo, izaberi dakle gdje ti možeš ući, iz boka gospodina koji je visio i umirao na križu, provrela je krv i voda, kada je bio proboden kopljem. U vodi je bilo pročišćenje, a u krvi tvoje otkupljenje. Srednji vijek bio posebno plodno razdoblje za razvoj štovanja spasiteljeva srca. Ljudi izvrsni po svojoj svetosti i nauku, kao što su sveti Bernard, sveti Bonaventura, te mistici, kao što je sveta Lutgarda, sveta Matilda iz Magdeburga, svete sestre Matilda i Gertruda iz samostana u Helfti, Ludolf Saksonski, sveta Katarina Sijenska, produbile su otajstvo srca Isusova u kojem su vidjeli utočište gdje se obnavlja snaga, sjedište milosrđa, mjesto za susret s njim. Izvor beskrajne gospodinove ljubavi, vrelo iz kojega provire voda duha, istinska obećana zemlja i pravi raj. U novome dobu štovanje spasiteljeva srca imalo je nov razvoj. U vremenu u kojemu je jansenizam propovijedao strogost božanske pravde, štovanje srca Isusova bilo je djelotvoran lijek da se u vjernicima probudi ljubav prema gospodinu i pouzdanje u njegovo beskonačno milosrđe, kojega je srce zalog i simbol. Sveti Franjo Saleški, koji je za životno pravilo i pravilo apostolata usvojio temeljni stav srca Isusova, to je poniznost, blagost, nježnu i milosrdnu ljubav. Sveta Marija Margareta Alacoque, kojoj je gospodin opetovano pokazivao bogatstvo svoga srca, te sveti Ivan Eudes, promicatelj liturgijskog štovanja presvetog srca, sveti Klaudije iz Kolomberije, sveti Ivan Bosko i drugi sveci i svetice bili su
izvrsni apostoli štovanja presvetog srca. Postoje brojni oblici štovanja spasiteljeva srca. Neki su izrečito obdareni i često preporučivani od apostolske stolice. Između njih treba spomenuti osobno posvećenje koje je prema Piju 11. među svim vježbama koje se odnose na štovanje presvetog srca bez dvojbe glavno. Posveta obitelji pomoću koje je obiteljska jezgra već sudionica na otajstvu jedinstva i ljubavi između Krista i crkve snagom sakramenta ženitbe. Bila posvećena Gospodinu kako bi on vladao u srcima svakog od njezinih članova. Litanije presvetog srca Isusova, odobrene 1891. za cijelu crkvu, sa sadržajem koji je izrazito biblijski i obogaćen oprostima, čin zadovoljštine, obrazac molitve kojom vjernik, spominjući se beskrajne Kristove dobrote, moli milosrđe i daje zadovoljštinu za uvrede koje su na razne načine nanesene njegovu presvetkome srcu. Obdržavanje 9 prvih petaka u mjesecu, koje potiče od velikog obećanja što ga je Isus dao svetoj Margareti Marija Alacoque u vrijeme kad je sakramentalna pričest među vjernicima bila veoma rijetka. Obdržavanje 9 prvih petaka u mjesecu znatno je pridonijelo oživljavanju pristupanja sakramentima pokore i Euharistije. Pobožnost prvih petaka u mjesecu u naše vrijeme, ako se vrši na pastoralno ispravan način, može donijeti nedvojbene duhovne plodove. Ipak, potrebno je da vjernici budu prikladno poučeni o činjenici da se u tome prakticiraju i ne smiju polagati pouzdanje koje odiše ispraznim vjerovanjem, koje s ciljem spasenja dokida nedokidive zahtjeve djelatne vjere i obveze da se živi životom sukladnim evanđelju. Vjernici trebaju biti poučeni apsolutno prevladavajućoj vrijednosti nedelje, praizvornoga blagdana, koji se treba odlikovati punim sudjelovanjem vjernika u euharistijskom slavlju. Pobožnost prema presvetome srcu predstavlja veliki povijesni izražaj pobožnosti crkve prema Isusu Kristu, svome zaručniku i Gospodinu. Ona zahtijeva temeljni stav koji se sastoji od obraćenja i zadovoljštine, ljubavi i zahvalnosti, apostolske zauzetosti i posvete prema Isusu Kristu i njegovu spasenskom dijelu. Zbog toga ju apostolska stolica i biskupi preporučuju i promiču njezino obnavljanje u jezičnim i ikonografskim izražajima. U posvećivanju njezinih biblijskih korijena i njezine povezanosti s najvećim istinama vjere u potvrdi primata ljubavi prema Bogu i bližnjemu, kao bitnu sadržaju te pobožnosti. Pučka pobožnost teži poistovjetiti pobožnost njezinim ikonografskim prikazom. To je redovita činjenica koja bez dvojbe ima pozitivnih vidika, ali može dati prostora i nekim neprimjerenostima. Ikonografski tip koji više ne odgovara okusu vjernika može voditi k manjemu poštovanju predmeta štovanja, neovisno od njegova teološkog temelja i od povijesno-spasenskih sadržaja. Tako se dogodilo sa štovanjem presvetog srca neke nevrijedne reprodukcije, ponekad slatkaste, neprikladne da bi izrazile snažan teološki sadržaj, ne omogućuju pristup vjernika o tajstvu spasiteljeva srca. U našemu se vremenu blagonaklono gleda na umjetnost prikazivanja presvetoga srca u povezanosti s trenutkom razapinjanja u kojemu se očituje najviši stupanj Kristove ljubavi. Presveto srce jest raspeti Krist s kopljem otvorenim bokom iz kojeg proviru krv i voda. Povijest. Pobožnost presvetom srcu Isusovu nalazimo
kod srednjovjekovnih mistika i crkvenih naučitelja, kao što je Julijana iz Norvika, Franciska Rimska, Sveti Bonaventura, Sveti Franjo Asiški, Sveta Matilda, Sveta Gertruda Velika, Sveti Albert Veliki, Sveti Toma Akvinski, Sveti Anzelmo, Sveti Bernard. U 16. stoljeću njegovali su je kartuzijanci, a kasnije Isusovci. Sveti Ivan Eudes u 17. stoljeću dao je teološki temelj. Viđenja Svete Marije Margarete Alacoque. Poticaj za uvođenje blagdana srca Isusova došao je iz francuskog grada Paray-le-Monial-a nakon ukazanja srca Isusova Svetoj Mariji Margareti Alacoque 1675. godine. Sveta Marija Margareta Alacoque imala je od 1673. do 1675. nekoliko viđenja srca Isusova. Prema Alacoque-inom svjedočenju, prva objava dogodila se 27. prosinca 1673. na blagdan Svetog Ivana Evanđelista, a tom prigodom Kristo je objavio. I tada mi reče, moje božansko srce tako žarko voli sve ljude, a posebno tebe, da nije moglo više zadržati u sebi oganj svoje žarke ljubavi. Ti ga moraš proširiti i objaviti ljudima da bi se obogatili tim dragocjenim blagom. Što ti ga otkrivam, taj oganj u tebi u sebi nosi posvetnu milost i spasensku milost, koje su potrebne da ljude ojačaju, očuvaju od ponora propasti. Objavu srca Isusova Sveta Margareta Marija opisala je. To presveto srce pokazalo mi se kao sunce koje je blistalo sjajnom svjetlošću poput prozornih kristala. U tom je vanjskom sjaju srce Isusovo bilo okrunjeno krunom koja simbolizira rane što mu ih zadajemo svojim grijesima. Na crtem se nalazio križ koji je ondje od prvih časova njegova utjelovljenja, a to znači od časa kad je bilo oblikovano u presveto srce. U jednom od posljednjih, koje se obično naziva veliko ukazanje ili velika objava, 16. lipnja 1675. u Tijelovskoj osmini Isus daje nalog za uvođenje blagdana srca Isusova. Stoga od tebe tražim da prvi petak nakon Tijelovske osmine bude posvećen naročitom blagdanu u čast moga srca. Da mu se na taj dan učini časna naknada i prošnja naknadnom pričešću, kako bi se nadoknadilo za sve nedostatke poštovanja dok je moje tijelo u Euharistiji bilo izloženo na oltarima. Na završetku poruke Isus obećaje nagradu svima onima koji budu svetkovali blagdan njegova srca. Obećajem ti da će se moje srce raširiti da obilno izlije bujice svoje božanske ljubavi na sve one koje mu budu iskazale tu čast i koji će nastojati da je i drugi iskazuju. Crkvena potvrda. Tek 1765. godine papa Klement XIII. dopustio slaviti blagdan srca Isusova i to samo za one koji su izričito tražili. Bili su to poljski biskupi onoga vremena i rimska nadbratovština srca Isusova. Ubrzo su blagdan prihvatili redovnice reda pohođenja kojemu je pripadala Sveta Margareta, cijeli Rim, potom biskupi i kraljica francuskog naroda, poglavari i članovi družbe Isusove i tako se za kratko vrijeme proširilo gotovo cijelom crkvom. Nakon što je slavljenje blagdana srca Isusova bilo prošireno po mnogim biskupijama svijeta i velikih duhovnih plodova koje je donijelo, papa Pio IX. Je 1856. godine
Posebnim dekretom odredio da se blagdan službeno slavi u cijeloj katoličkoj crkvi, osobito s obzirom na potrebu zadovoljštine za grijehe. Misa i ofici odobreni su 1765. a opće važeći su postali 1856. Papa Leon XIII. Objavljujući 1899. encikliku Annum Sacrum, svetu godinu, posvećuje 11. lipnja 1899. cijeli svijet srcu Isusovu. Jules Clavier, utemeljitelj misionara presvetog srca Isusova, je sebe i svoje djelo uvijek povjeravao Majci Božjoj. Majku Božju je štova pod imenom Notre Dame de Sacre Cœur, Majka srca Isusova. A sam Isus je prvi misionar toga srca, jer nam je prvo objavio Božju ljubav prema ljudima. Pio XI. Objelodanjuje 1928. encikliku Premilosrdni spasitelj. A Papa Pio XII. 1956. Zahvatit ćete vode. Na koju je 3 godine kasnije u Rimu tiskano oko 1400 stranica teološko-pastoralnih komentara pod nazivom Srce Isusovo. Pavao VI. Piše apostolsko pismo Neistraživo bogatstvo. Ivan Pavao II. Encikliku Otkupitelj čovjeka, a o 50. godišnjici enciklike Haurietis Aquas i 150. obljetnici uvođenja blagdana srca Isusova, Papa Benedikt XVI. Upućuje pismo generalno družbe Isusove te se o srcu Isusovo spominje u enciklici Deus Caritas est Bogi ljubav i pobudnici Euharistija Sacramentum Caritatis, Euharistija Sacrament ljubavi. Pape o srcu Isusovom. Po Božnom srcu Isusovu jest najsigurnija i najkorisnija duhovnost, Leon XIII. To je sinteza cijelog kršćanstva, Pio XI. Štovanje srca Isusova je najcjelovitija ispovijest kršćanske vjere, Pio XII. Srce Isusovo jest uzvišeni oblik one prave pobožnosti koja se traži u naše vrijeme, Pavao VI. U presvetom srcu Isusovu nalazimo sintezu svih otajstava naše vjere, Ivan Pavao II. Pobožnost. Blagdan presvetog srca Isusova slavi se u petak nakon blagdana tijelova. Iz toga je lipanj mjesec posvećen presvetom srcu Isusovu. Srce je postalo simbolom uzvišene Kristove ljubavi, uglavnom u europskoj civilizaciji, dok se u Bibliji srce više smatra sjedištem znanja negoli ljubavi. S pobožnosti presvetom srcu Isusovu povezana je pobožnost bezgrešnom srcu Marijinu. Pobožnost presvetom srcu Isusovu još za srednjeg vijeka proširio je niz mistika, posebno sveta Gertruda Velika. Najpoznatiji oblik pobožnosti uz litanije i posvetnu molitvu jest pobožnost 9 prvih petaka, a koja se odnosi na pohađanje bogoslužja i primanje svete pričesti prvih petaka 9 mjeseci zaredom. Blažena Marija od presvetog srca pravim imenom Konstanc Bernaud 1825. do 1903. redovnica reda pohođenja ustanovljuje 1862. počasnu stražu koja je izrasla u kongregaciju kćeri srca Isusova, a koja crkvenu potvrdu dobiva 1892. Središnje svetište u Hrvatskoj, bazilika je srca Isusova u Zagrebu, kojom upravljaju Isusovci. Oni također izdaju i glasnik srca Isusova i Marijina, koji je namijenjen promicanju pobožnosti srcu Isusovu, a koji je pokrenuo vrbosanski nadbiskup Josip Štadler. Štadler je uz to cijelu vrbosansku nadbiskupiju i njezine crkve
i župe posvetio Presvetom srcu, Stolna crkva još je od blagoslova i otvorenja 1889. posvećena Presvetom srcu, baš kao i Skopska katedrala i njezina konkatedrala u Bitoli. Srcu Isusovu posvećene su katedrale u Brazilskoj Petrolini, Kini, Indiji, Istočnom Timoru, Latviji, tri katedrale u Kanadi, dvije u Maleziji, Mijanmaru, Meksičkom, Ekatepeku, Pakistanskom, Lahoreju, Vijetnamu, Yokohami, 20 katedrala u Sjedinjenim državama, katedrale u nekim američkim glavnim gradovima, Bamako, afričkim glavnim gradovima, pardon, Bamako, Brazzaville, Freetown, Lome, Harare, Alžirskom Algeru i Oranu, Čadskom Marokanskoj Kazablanci, te južnoafričkim sjedištima Bolem, kao i katedrale u Australskoj, Viktoriji, Fidžima, Kiribatima, Vanatu te Washingtonu. Glasovita je bazilika Sacre Core u Parizu, na brdu Monte Martu. Posveta osobna ili skupna, također je vid pobožnosti Presvetom u srcu Isusovu. Čin posvete vrši se znakom križa, molitvom posvete, koja je često upućena i na određenu moliteljevu nakanu, osobnoj, obiteljskoj ili župnoj posveti. Pridonosi se i molitvom devetnice, krunice postom i razmatranje Božje riječi. Posveta je ujedno i blagoslov molitelja. Bilo pojedinaca, bilo skupine ljudi. U tom smislu vrše se i zajedničke skupne posvete u obiteljima, molitvenim zajednicama i župama. U lipnju 1900. izvršena je javna posveta Hrvatske mladeži srcu Isusovu, koja je obnovljena 3. lipnja 1910. Na njoj su sudjelovali članovi Hrvatskog katoličkog akademskog društva Domagoj, Školska naša mladež, svi pučki i srednji zagrebačke škola, kako je u događaju pisao tjednik Hrvatska. Odjelni predstojnik za bogoštovlje i nastavu Milan Amruš, a svećenu pontifikalnu misu predvodio je apostolski protonotar Matija Sigren, Tom je prigodom zagrebački kanonik Gustav Baron u ime Hrvatske mladeži uputio pismo pape Piju X. I još kratko u umjetnosti, kako prikazuju. Ranokršćanska umjetnost služila se u prikazima Krista simbolikom vinove loze, ja sam trstavi loze, ribe, jaganjice Agnus Dei, a uzimajući sastavnice grčko-rimske umjetnosti, slika Krista i kao Boga sunca i dobrog pastira. Promjenom mentaliteta tijekom povijesti mijenjala se ikonografija, simbolika i motivika prikaza. Konstantinovskom pokretom kršćani slikaju Krista kao kralja nad kraljevima i gospodara nad gospodarima. Romanika nastoji osjećajno dotaknuti promatrača, prijeti mu osjećaj uzvišenosti i poštovanja prema nebeskoj slavi, gospodinova veličanstva, prikazujući Boga kao dobrog,
blagog, lijepog u svjetlo duhovnosti koju pokreću Franjo Asiški, Sveti Dominik i ini mistici. Gotička umjetnost u prikazima je dvojake poruke. Posvećuje pozornost stvarnosti smrti i trpljenja, ali i izražava nadvremenski vid spasenja. U kasnom visokom srednjem vijeku umjetnici oživljavaju romaničku tradiciju. Naslikani Krist predstavljao je poput sakramenta vid nevidljive stvarnosti. Renesansa nošena zamislima kršćanskog humanizma Krista prikazuje estetski kao čovjeka iznimne ljepote i mladosti, utjelovljena istinskog utjelovljenja istinskog čovještva. U tome se ističu Aldo Frer, Andrea Mantegna, Matias Grunwald. U kristološku ikonografiju barok. U kristološku ikonografiju unosi prodor mistike. Prevladavaju slike Kristova preobraženja, uskrsnuća i uzašašća. Prikazi Krista u nebeskoj slavi, u jedinstvu s presvetom trojstvom, okružen zborovima anđela i arkanđela, prijestoljima i gospodstvima i svom nebeskom vojskom. Caravaggio i Rembrandt obrađuju večeru u Emausu, a El Greco slika glasovito uskrsnuće Kristovo. Među spomenutima se ističe i Rubens svojom obradom Kristova lika. Prosvjetiteljstvom se kristološki motiv u slikarstvu svodi na oslikavanje unutrašnjosti crkava i kapela, obično u raskošnom rokokovu. Nakon protukršćanski nastrojene Francuske revolucije dolazi do obnove religiozne umjetnosti u 19. stoljeću, a time i slike Krista. Religiozne teme ponovno dobivaju na važnosti, osobito prikazi Kristovi čudesa, no dolazi i do razlaza između pojedinih umjetnika i crkvenog naučiteljstva koje se u svojim prikazima pojedini slikari odbacuju. Slika Božjeg milosrđa prikazuje Isusa kako... Samo malo, nešto sam preskočila. Dobro. Slika Božjeg milosrđa prikazuje Isusa kako podiže desnu ruku na blagoslova, lijevom rukom pokazuje na presveto srce iz koga proizlaze dvije zrake, jedna crvena i bijela. Crvena za krv Isusovu što je život duša, a bijela za vodu koja opravdava duše, prema dnevniku Svete Faustine. Evo, dragi naši, to bi ukratko bilo to. U daljnjem ovom tekstu koji sam čitala se nalaze slike, tako da vam sad to momentalno pokazati ne mogu. Mislim, evo, uglavnom potražite ako vas još nešto zanima. Ako vas zanima, najbolje možda da odete, da se raspitate u crkvi, mislim u Bazilici srca Isusova koji ste u Zagrebu. Ako i niste, potražite negdje gdje crkvu vode Isusovci da vam oni malo bolje od mene opišu. Ja sam, to ipak oni kroz svoje godine i godine to i znaju o tome šta više od mene. Evo, to bi bilo kratko, ukratko, mislim dosta dugo je bilo o samoj sad svetkovini sutrašnjoj. Evo, to bi bilo to. Eto, dragi naši, nadamo se da je ovaj video bio koristan, pogledajte ga i vidjet ćete vaši autori Ekopar Ljubav će metnuti jako, jako kratak sadržaj o tome i to ćete naći dole na dnu našeg dragog videa. Ili pogledajte sve ostale naše novije izdanje katoličkih videa koji se redovno
ažuriraju i koje moja supruga redovno prati. A eto još jedna kratka obavijest, pošto nam je, kako kažu svi drugi, malo čudo na putu i trebalo bi vidjeti svjetlost dana. S ovim videom, naravno koliko nam bude se dopustilo, mi ćemo probati realizirati stvari da katolički videi nastavljaju se dalje, a ukoliko ne, bit će jedna kratka pauza od jedno 3 do 4 mjeseca, ali to sve možete pratiti na našem YouTube kanalu koji će se i tada zvati s novijeg tipa. Zvat će se Ekopar obitelj, ali to će biti napravljen video o tome malo više i malo ćemo postavljati, počet ćemo sad postavljati malo uvjete, jer ne želimo da nam se neko ubacuje u našu grupu ako nije član naše obitelji. A do tada budete, pratite nas redovno. Obavijest, kao što sam rekao, bit će tako kako je. Bit će javna i bit će stavljena na vrijeme. Da. Čim se maleni rodi, odmah ćemo, nakon 2-3 dana, nakon što se ja malo dođem u sebi i oporavim, i dođem kući iz bolnice, bit će promjena imena, nastavka, mislim, imena, neće kanal biti kao kanal promijenjen. Ali bit će taj nastavak, umjesto ljubav, bit će obitelj. Tako je. Kao što sam rekao, probat ćemo obuhvatiti sve videe kao do sada, ali morate nas odmah shvatiti da... Tu dolazi još jedan član obitelji koji je mali, o kojemu se treba brinuti. Tako je, i da mi možda ćemo i razređivati videe, možda ćemo metati 3 puta tjedno, možda 5 puta tjedno, vidjet ćemo sve kako on bude diktirao, ako bude bilo sve. Uglavnom nastojat ćemo da, ako ništa drugo, barem katolički vide idu kako idu blagdani. Tako je. Jer to možemo i svjetkovine, jer to možemo se nekako uskladiti s njim, ali ove ostale vlogove, šetnje s njim, vidjet ćete. Ali dalje na putovanja, dok on malo ne naraste, to još nemamo u planu. To još nemamo. Ali kažem. To ćete sve na vrijeme čuti. Tako je. Znači, probat ćemo se napraviti tako da opet i kanal ne zaostaje, a opet da on ne zaostaje. Znači da probamo imati ravnotežu kao na vagi i radi vas i radi nas. Tako da opet kanal ne tone, a opet da on, njemu nešto ne fali, naravno da je sad on prioritet, to je svakako, bez daljnjega. Pa ako i malo kanal zapustimo, oprostite nam, ali evo, dijete je na prvom mjestu, uvijek moramo se o njemu brinuti. Da, vidjet ćemo sve, kažem, mi ćemo se potruditi tako da probamo imati i malo pod kontrolom i kanal, ali eto, doći do takvih stvari, ali to ćemo sve znati kad to nastupi, kako će stvari, kažem, možda... Uglavnom obavještavat ćemo vas na vrijeme, o svemu. Da, možda će biti isto koji sad, samo kad će biti on s nama, nećemo više biti solo igrači. A možda će biti kao i bebači, to morate jako dobro shvatiti, ono, svakih 5 minuta trčanje oko njega, s njim tam, i to tako da... Probat ćemo se organizirati tako da u jednoj sobi on spava, u drugoj da mi nešto malo za vas snimimo ili nešto. A onda ćemo vidjeti to, ali do tada ništa vam sad ne mogu reći, a do tada mi se vidimo, do tada da. Nas prati. Ja će to biti patronažna sestra koja će mi dolaziti da. Par dana tako vjerojatno, da. Ili tjedan, dva, tri, koliko će već dolaziti, ne znam, to isto da. Ne znam. Tako da ne možemo ženu snimat, ne možemo ženu tražiti da bude u kanalu s nama, mislim, svačite valjda. To nije okej. Okay. Eto, a mi ćemo probati, eto, bit će naših starih videa, pa možete i to malo provrtiti koje niste... Da, koje niste vidjeli, gledali, koje ste propustili, možda da, radi svojih obveza. Da, tako da, eto, vidjeti... Makar vjerujem da većina vas ili svi skoro koji nas redovno pratite i redovno i videe pratite. Da, tako evo. Da možete to. Još jedna stvar koja je
koja će biti, možete dijeliti te videe, možete ih komentirati, možete ih lajkati, možete ih šerati, kako god. I eto, a onda kad završio jedan dio patronažne sestre, vidjet ćemo koliko bi se ona nama posvetila, ako bi bila, ne znam, u početcima nekih 1, 2, 3, a onda ćemo mi dalje nastaviti sa našim mališom. Običajnim radom i mališom, da, kako da, jesmo. Da, znači, pratit ćemo njega kako raste, kako se igra, bit će malo mama u kadru, malo da, će prvi, tata. Prvih godinu dana, evo, ja sam ih doma i to će biti lakša, a drugu godinu već će polako biti, možda već polako ću početi raditi. Vidjet ćemo kako će se to sve razvijati, ne mogu ja sad ništa garantirati, ništa govoriti, ali što se tiče tog snimanja, bit ćemo s mališom, malo ćemo njega snimati, malo ćemo snimati po kući najviše. Da. A do tada, kažem, ništa ne znamo, ja ću vam se redovno javljati, bit ću možda sam u nekim dijelovima u kadru, u fokusu, pošto dok prođe cijeli porođaj i odlazak doma iz bolnice, to ću vam se ja redovno javljati, ali kažem, do sada sve ćete imati, ali ne brinite, kad mališa stigne doma i kad prođe patronažna sestra, kao što je moja supruga rekla, mi opet uhvatimo svoj bioritam i opet krećemo sa jakom snagom videa, to vam možemo garantirati, naravno tu će nas i on malo ističeća i jesti i svašta nešto kako to već ide, ali... Eto. Mame koje ste, mame znate što to znači. A do tada mi se vidimo i šta drugo reći. Eto, ićemo, probat ćemo koji svi drugi youtuberi da imamo ravnotežu i sa bebačem i svakako nekako, vidjet ćemo. A do tada uživajte, šerajte i to je... Do tada, doviđenja. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Eko Park Dubok. Mi se javljamo i suncem Eko Park Zagreba. Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Dakle. Mi smo potočeni u parku u Fontane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao sport. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas ostavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Eko Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naš budući video sa... Kolačima. Tako je. Šta drugo? S slastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti, da. Da, to je naša nova, vidimo.